Nakon uspjeha predstave U godinama gladi, vrijeme je za novu priču. Nagrađivani glumci skupine Didak, župe Svetoga Blaža Gradnići, donose priču o životu, vjeri, nadi, tugama i radostima. Ovo su moja dica. I moja su. Ja sam in mater. Ja sam in baba. Nisam se ni oladija, a već se počele čerupe. Majko, što jamiše Peru? Rat je, ćeri, rat. A što si im ga dala, majko? A šta sam mogla? Predstava Učiteljice, priča iz pera Dragana Komadine, u režiji Roberta Pehara, probudit će u vama i radost i suze. Priživit ćemo, majko. Priživit. Zato iđemo u školu. Škola će nas spasiti. Predstava Učiteljice, priča o životu Hercegovine u vrijeme fra Didaka Buntića. Pradak je jedno reka. Hercegovina nije siromašna zemlja. Hercegovina je misir. Vego je rad bezdušnih vlasti postala siromašna. Bog je da ovdje svašta reste. Kad bi nam plaćali pravedno za naš trud, ne bi bilo sirotinje u Hercegovini. Predstava Učiteljice u Međugorju u utorak 20. listopada, dvorana Pape Ivana Pavla II. u 19:30. Ulaz slobodan.